U toj obavještajnoj informaciji koja je poslana svim brigadama Srpske vojske Krajine, dakle u Hrvatskoj, vojsci Republike Srpske, znači u BiH, i vojsci Jugoslavije, dakle u Beograd, doslovce piše da je od 5 sati kad su Ustaše započele sa artiljerijskom napadom do 10 sati do trenutka pisanja ove informacije na Knin je palo između 200 i 300 projektila. Između 200 i 300, vrlo jasno. Znači ona teza o prekomjernom granatiranju pada u vodu. Haško tužiteljstvo je promijenilo optužnicu. Ona je nakon prekomjernog rekla da je neselektivno granatiranje. Citiram drugi dio dokumenta. Doslovce se kaže, granate su padale na zgradu njihovog glavnog štaba, padale su na fabriku Tvik, kako oni kažu, na kasarnu, mislim da je 11 kaplara se zove, na željezničko čvorište i na kompleks zgrada ispod tvrđave gdje je bila rezidencija Mile Martića. Identičan tome dokumentu, znači je dnevnik jednog od oficira Srpske vojske Krajine koji se toga dana u 5 sati ujutro probudio u Kninu od topničkog djelovanja i pokušao prebaciti u glavni štab i ono što on priča o svom prelasku prati, znači doslovce se poklapa sa tim dokumentom. Uzmite srbijanski tisak 6. kolovoza, stranica mislim da je Politika. Vidi se Knin, vidi se Hrvatska vojska u Kninu, komentar novinara Hrvatska vojska na ulicama Knina, ne vidi se tragovi većeg razaranja. Sve je to za Haški sud nevažno, ali topnički dnevnici njih moramo naći. A kažem, njihova je zapravo cijela priča sekundarne važnosti kad svih ovih dokumenta koje mi imamo. I što je još najvažnije, nažalost HTV nije prenosio svjedočenja iz Haga. U tom dokaznom procesu, u unakrsnom ispitivanju svjedoka, dokazano je da je od tog prekomjernog i neselektivnog granatiranja stradao jedan civil. I kad vi uzmete u obzir ono što čovjeka zaista izvezumi kad gledate dokumente, kad gledate medije, to je da možemo slobodno staviti na jednu povijesnu vagu sve završene operacije, evo ajmo se na Europu ograničiti, da ne govorim na prostor Jugoslavije, sve završene operacije u ratovima na ovim prostorima. I stavite Oluju, uzmite u obzir opseg područja na kojem se Oluja odvijala, uzmite u obzir broj stanovnika koji je bio zatečen ratnim dijelovima i broj vojnika i uzmite u obzir kolateralne žrtve koje su neizbježne u svakoj operaciji. Ono što se stručnim terminom kaže, to je niska razina kolateralnih žrtava. Vidjet ćete da je Oluja u tom smislu najčišća. Ali to nećete čuti niti u medijima, niti od haškoga tužiteljstva. Zato kažem, taj kriterij prema kojem je odabrana Oluja i hrvatski pojedinci o kojima smo govorili, neće mi ga niko nikada moći znanstveno objasniti, prema tome ostaje jedna druga priča, a to je politička priča. Topnički dnevnici, neki naši novinari, kažu da su upravo oni dokaz da je Hrvatska kriva, jer i Hrvatska krije. I kad je Haško tužiteljstvo nedavno, Haški sud nedavno u raspravi o topničkim dnevnicima zaključio da se ne može dokazati njihovo postojanje, nijedan od tih novinara nije rekao, oprostite, ispričavam se, krivo sam rekao. Imate danas novo izdanje knjige urednika Slavka Goštena, Gotovina, stvarnost i mit. Krile, Đikić, Pavelić. Katastrofa. Ne zbog izdanja, nego zbog onoga što se nama prezentiralo kroz medije. Osobno Slavko Gošten na Hrvatskom uživo uvjerava nas, gospodo, to su gole činjenice. Obrana, tužiteljstvo. Gole činjenice. I ja uzmem tu knjigu i po profesiji to moram pročitati da bi mogu komentirati. I čovjeku dođe muka. Jer ti novinari, a to su gole činjenice, oni su čitali misli Gotovine, generala Rose, ljudi koji su došli braniti 1991. godinu, da bi mogli zaključiti kako su oni razmišljali samo o tome kako opljačkati Hrvatsku, a ne braniti. I ja vjerujem da će ta knjiga izazvati, kad dođe u ruke ljudi koji su prošli to što su prošli, da će to biti malo ipak većeg potresa. Jednostavno, pređene su granice dobrog ukusa. I na te stvari čovjek mora odreagirati. Da ne kažem da su u tim golim činjenicama zaboravljeni ovi podaci koje sam ja vama rekao da je stradao jedan civil, da postoji dnevnik dokument srpske provenijencije koji govori o tome koliko je Knin granatiran, toga nema.
u toj knjizi. To su stvari s kojima se mi danas moramo boriti. Kad mi gledamo same početke rata, kad gledamo politiku predsjednika Tuđmana, ja osobno sam bio momak tada, još sam studirao, imao sam neke druge i vizije i poimanje, neke stvari su me smetale u tom ponašanju. Međutim, danas, nakon 5 godina što sam intenzivno u tim dokumentima, a prije toga sam od 1993. godine imao priliku slušati momke koji su zapravo iznijeli ovaj rat, to su bili dočasnici prije svega gardijskih brigada, dočasnici znači, koji su od prvog dana u obrani Hrvatske prošli su sve terene, ja sam se naslušao tih priča i što bi rekli danas imate sliku, nemate ton su dokumenti. Znači kad to stavim, kad se toga sjetim, kad uzmem dokumente koje danas imamo, posebice ove srpske provenijencije, onda je zapravo jasno koliko teškoj situaciji je bio taj čovjek i koliko je zapravo kompleksna bila cijela 90. godina, 91. godina uopće uspostaviti neki sustav obrane, kome vjerovati, kome ne vjerovati. Uzmite u obzir podatak da je hrvatski MUP, znači MUP Republike Hrvatske sredinom 90. godine imao manje od 50% Hrvata zaposlenih u MUP-u Hrvatske. Mi danas često čujemo priču, zamislite, otpuštani su s posla pripadnici srpske nacionalnosti. Imao sam dokument u rukama gdje ministar unutarnjih poslova sugerira policijskim upravama, budite oprezni u svemu tome. Nemojte dati povoda za pobunu i nemojte otpuštati, nego što radite? Zapošljavajte Hrvate. Imali ste famozni članak 25. Saveznog ustava jugoslavenskog i republičkog, koji je omogućavao da se na kriznim područjima, u kriznim situacijama mobiliziraju jedinice rezervnog sastava. I unutar tih jedinica vi ste mogli taj nesklad u nacionalnoj strukturi, mogli ste ga izjednačiti. I to se činilo. Imali ste primjere, evo, na Banovini, da su zapovjednici srpski postrojbi policijski koji su došli braniti Banovinu, preko noći nestali sa svim dokumentima, šiframa, vezama, prešli drugoj strani. Imali ste od kolovoza, 17. kolovoza 90. godine situaciju, mi smo radili masu intervjua sa ljudima na terenu, evo primjer Šibenika, gdje je bio načelnik policijske uprave, gdje nije vlast s glave pala niti jednom stanovniku građaninu srpske narodnosti, jer se o tome vodilo računa, koji je nama bijesno rekao u kameru, kaže, nismo se složili sa odlukom Boljkovca da nakon barikada u Kninu svako može otići gdje ga je volja. Potpiši da si lojalan ovoj državi ili vraćaj značku i vraćaj pištolj i odjedite volja. Ako si hrvatski policajac, svejedno jesi li tu ili tamo. Što se dogodilo? Dogodilo se to da oni koji nisu bili za Hrvatsku su se iz Zadra, Biograda, svojih područja grupirali na područje tada već proglašene South Krajina, ona je proglašena 27. lipnja. I sad imate u medijima cijeli niz članaka, jednu našu opet borbu sa tim novinarima, gdje se kaže da je za Hrvatsku prvi pao Srbin. Imate nedavno u Novom listu, prije toga je bilo u Večernjem listu, nakon toga je bilo u Slobodnoj Dalmaciji. Šta se pokušava reći? Da je Hrvatska i dalje histerična prema osobama srpske narodnosti i da zbog te histerije se ne može dogoditi da prvi poginuli hrvatski branitelj bude Srbin. Ja ću vam sad reći o čemu je riječ i za toga stojim odgovorno, spreman sam i kaznenu prijavu i na sve ono što slijedi nakon toga. 22. studenog 90. godine gore kod Obrovca ubijen je pripadnik MUP-a RH, poslovci tako govori, Goran Alavanja. Ranjen je pripadnik MUP-a RH Bukarica, treći je prošao neozlijeđen. Ubili su ih srpski teroristi.